Ovdje dobijemo vode bar, pa onda platit ćemo sve pošteno. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Sanader, poštovana gospođo Kristina Zadro Omrčen, poštovani gospodine Katiću, državni tajniče sa svojim suradnikom i kolege vladajući i kolege iz oporbe. Prvo, stvarno na početku, u ime kluba Mosta, želim još jednom se zahvaliti svim pirotehničarima koji na području cijele naše Republike Hrvatske rade jedan, pa možda i najteži ili jedan od najtežih poslova. Osobno ne pada mi ništa što bi moglo biti teže, odnosno i opasnije od razminiravanja i od čišćenja područja od mina. I uistinu jedan izrazito zahtjevan, važan, odgovoran posao i država mora napraviti tu sve što može da ti ljudi budu adekvatno plaćeni za taj svoj rad, da imaju svu pomoć i ne dao Bog dragi, ali ako se dogodi ono najlošije, ako ti pirotehničari izgube svoj život, onda država mora na sve moguće načine, sve mehanizme koje ima, upotrijebiti da osigura obitelji pirotehničara sve. Dakle, sve. Dakle, djeci njihovoj, suprugama, sve ono materijalno što država može osigurati. Imam tu pa osoban stav, ja bih rekao, nekad u nekim raspravama, pa onda neki kažu, ne znam, šta sad treba, šta ne treba, kad pričamo o našim veteranima ili o ljudima koji su dali svoj život, onda ja tu imam osoban stav, ja kažem, pa njima ne treba ništa, ali ja bi im sve dao, sve. Znači sve. Ja da sam država, znači i da imam ovlasti, sve. Sve. Dakle, na najljepšim uvalama u pozadini, je li ne, pomorsko dobro, najljepše kuće, najljepša dvorišta, najskupocijenije automobile, sve. Zašto? Pa zato jer su to naši momci koji su 91. išli stati na branik domovine. Dok je tamo Minhenska bojna bježala van iz Njemačke. I mi svi to znamo, mi svi imamo te susjede. Je li? Nečiji očevi, moji, neko je otišao, a ovaj kaže, ja imam dvoje djece, evo hitno moram u Minhen. I okej, nisu svi stvoreni da budu heroji. Ali onda barem ovi koji su bili heroji, koji su bili hrabri, e onda njima treba sve država dati. Sve, to su naši ratni veterani. Sve, znači još jednom, stav kluba Mosta, sve. Koliko to košta? To uopće nije pitanje koliko košta. To se ne pita. Jer oni koji su bili spremni dati svoj život za našu slobodu, za domovinu, nema cijene. Nema cijene. Nema cijene, sve im treba dati. I to nije nikakva demagogija, patetika, ništa, nego to je istina. Onaj ko drži do svoje države, onaj ko drži do svoje slobode, onaj ko drži, ko je patriot, sve, jer to su naši veterani. I državni tajniče, prenesite svima kojima treba prenesti da je to stav Mosta. Da hrvatski branitelji, a znamo da među pirotehničarima je najveći postotak hrvatskih branitelja, najveći postotak, da su sve zavrijedili, sve. Čuli smo od vas, državni tajniče, nisam ni znao taj podatak, znao sam da su milijuni tu, ali da, ako sam dobro shvatio, da 2 milijarde eura smo, milijardu eura, 1 milijardu eura smo, je li, do sada potrošili, dakle, u razminiravanju. Čuli smo da je 607 žrtava stradalo od mina, 38 pirotehničara je smrtno stradalo dok su čistili područje od mina i od 607 žrtava, 6 djece. I stvarno, dakle, država treba sve napraviti što može da očisti sva područja na teritoriju Republike Hrvatske od mina. Ono što bih ja htio reći, da u razgovoru sa ljudima, a osobno sam vidio kad sam išao prije nekoliko mjeseci na područje demilitarizirano trenutno, dakle, Azerbejdžana i Armenije, i tamo sam zajedno sa EU parlamentarcima bio na jednom području koje je tako dosta još opasno, gdje su pirotehničari čiste cijelo područje od mina, i mogu reći da sam bio ponosan kad sam vidio da to rade sa hrvatskim strojevima.
Dakle, hrvatski strojevi su tamo, laici bi rekli oni mali bagerići, mi znamo, to su oni, to je Uran 6, je li, ovi najmoderniji koji su i EV4 i ostali mali strojevi, dakle koji su na cijelom tom području i lijepo je vidjeti evo da i u tim najtežim, je li, nekim situacijama da je opet hrvatska pamet napravila neke strojeve za razminiravanje i da su i u državama cijelog svijeta, koristi i američka vojska i ostali, to znamo. Dakle, minski sumnjivo područje obuhvaća čak 6 županija danas, 28 gradova i općina koji su zagađeni minama. Procjena je da gotovo 13.000 mina imamo još negdje, 12.700 ako sam dobro našao podatke, neeksplodirana ubojna sredstva. Isto tako čuli smo da imamo 6.255 postavljenih oznaka upozorenja na minsku opasnost, a mene posebno je dojmilo kad famozna Kotar šuma, ono najopasnije područje gdje je najviše ljudi stradalo u Republici Hrvatskoj, 49 minskih incidenata gdje je poginulo 19 ljudi, a 30 teško ranjeno. Ono, državni tajniče, što sam vas pitao u ostalim raspravama, bit ću još konkretniji, što sam vas pitao, imamo tu dopise ljudi koji su struka, koji su iz Centra za razminiranje i tako, koji su dosta, dosta ih je strah, je li, da ne ode opet i ta priča tamo gdje ne treba. I zato sam vas zamolio da učinite sve što možete. Mi znamo da je pod MUP-om, Ravnateljstvom civilne zaštite, znači Centar za razminiranje. Meni osobno nema nikakve logike da HEP, a imamo već traume, je li, bar mi neki iz oporbe, od Frane Barbarića i od tih ljudi iz HEP-a, da može direktnom pogodbom sklapati, dogovarati poslove za čišćenje oko hidroelektrana, a za to područje Centar za razminiranje kaže da nije opasno, jer je neko to očistio. I zato sam rekao, dakle, u replici, ne bi volio da se dogodi opet farbanje ofarbanih tunela. Dakle, ako Centar za razminiranje s pirotehničarima očisti neko područje i ako stoji iza toga, kako onda gospodin Barbarić, HEP, milijune troše, poslije će u pojedinačnoj raspravi biti vrlo jasni i konkretni, i onda čovjek dogovori s nekim tvrtkama direktnom pogodbom bez ikakve, dakle, bez ikakve transparentnosti, otvorenosti i dogovara onda poslove. O tome ću u drugoj točki kada budemo pričali o izmjenama u zakonu samom. A ovdje, dakle, stvarno vas molim, jer što će se dogoditi u protivnom? U protivnom ćemo imati hrvatske šume koje će onda ići, a znamo koja je to Pandorina kutija, to kad se otvori, to ko bude čistio, može svaki dan piti ovaj 3 litre kamilice i ne zna šta stavljati, one kapi pod jezik, znači da ostane smiren. Dakle, onda će hrvatske šume doći i reći, pa ćemo mi direktnom pogodbom malo čistiti, a područje je sigurno, je li, osigurano. Onda će doći možda Hrvatske vode, pa će one i tako dalje. Pa evo tu je važno, dakle, ako imamo pod ravnateljstvom, pod MUP-om Centar za razminiranje i ako Centar za razminiranje kaže da je nešto tako, onda bi bilo dobro da to bude tako, a ako imaju kakve upite, onda njih pošaljite. Dakle, njih, a ne, dakle, da privatne tvrtke po direktnim nekim pogodbama okreću milijone i milijone. A prema informacijama koje su ljudi poslali, je li, da ih mediji posjeduju, Nacional i ostali mediji, bit će zanimljivo, vjerujem da će i kolege drugi iz oporbe itekako progovoriti o tim nekim stvarima koje ne bi se trebale događati u Hrvatskoj, napose ne oko nečega tako časnog kao što je čišćenje mina. Dakle, ono, mislim, ako kradeš, aj bar nemoj tu krast, mislim, evo, aj nemoj moliti. Dakle, aj nemoj, molim te, čistimo područje od mina i aj nemoj tu, jer stvarno nema smisla. Onda više ništa nema smisla. Pa evo, apeliram na vladajuće da se pobrinu da ovdje bude barem tu čisto sve. Hvala.